Vukman sa brojem 27 rukavina i još jednom imao tu nesreću da strada u jednom dvoboju, udarac glavom u glavu i bit će sada nova opomena. I to je crveni karton, izravni crveni karton za Anasa Šarbinija. Četrdeset šesta minuta, start Sleđa. Sada je ostao i relativno miran Stanko Poklepović, jer ovo je Šarbinijeva budalaština non plus ultra. Ovo je start koji se i kažnjava na ovaj način. Dijete Kantride, igrač koji je ovdje odigrao svoje najbolje utakmice, igrač koji je stasao ovdje, sada je napravio jedan potez koji mu ne čini na čast i Hajduk ostaje od 46. minute sa 10 igrača. To je puno toga odradio, puno istrčao, ali nije bio u prilici zabiti. Ponovo Ibričić. Ovaj put ubačaj lijevom nogom. I pogodak! Pogodak za 1-0 Hajduka, zabio je Brkljača. 1-0 Hajduk protiv Rijeke u 88. minuti, Mario Brkljača. Odbila se lopta tamo na rub kaznenog prostora, Brkljača je pritrčao i zakucao to u mrežu i misli da je sada puno lakše Stanku Poklepoviću. Djeluje umorno Špacu. Pogledajmo još jednom, Riječani su to uspjeli izbiti, Vukman, ali onda nikoga u bloku. Ovo nije lagana lopta za pogoditi i sjajno je to pogodio Brkljača. To je njegov prvi pogodak ove sezone u Hrvatskoj nogometnoj ligi. Veličanstven pogodak Brkljače. Ovo je visoka lopta koja vrlo često može otići visoko preko vrata. Brkljača je to uspio stisnuti i Hajduk vodi na Kantridi 1-0.